Pozdrav iz Osijeka. Hvala svim studentima koji su me izabrali za najučitelja na master studiju. Za mene je taj izbor došao i kao veliko iznenađenje i kao velika čast, zato što mislim da nema ljepšeg načina da studenti pokažu koliko cijene znanje i trud nastavnika. Istovremeno ovaj izbor, odnosno nagrada, će mi biti i dodatni poticaj, to jest vjetar u leđa da nastavim stremiti ka izvrsnosti i da se ne zadovoljavam ničim manjim od najboljeg što mogu ponuditi. Hvala vam još jedanput i pozdrav iz Ravne Slavonije.